Uoči blagdana svih svetih i dušnoga dana, mnoga groblja u našoj županiji i cijeloj zemlji posebno se uređuju, kada ih tijekom blagdana obilazi velik broj građana. Naša TV ekipa obišla je danas groblja na području općine Medulin, o kojima brigu vodi općinsko komunalno poduzeće Medeco Servis. Pred blagdana je pojačano se radilo na njihovom uređenju. Želio bih samo još naglasiti, kao i svake godine, da je komunalno poduzeće Medeco Servis ove godine isto uredilo sva tri mjesna groblja, i tako da uspomena naše pokojnike i da mještani naši da se ugodno osjećaju prilikom obilaska ovih dana. Medulinsko groblje Svetog križa drugo je po veličini u općini, koje je na ovoj lokaciji od 1890. godine i u planu je njegovo proširenje. Zadnje najveće proširenje bilo je sredinom 90. godina i sada evo smo u fazi novog proširenja groblja na nekih 2500 kvadrata, s tim da će to ići u više faza. Sad u prvoj fazi je predviđeno 400-tinjak novih ukopnih mjesta. Vrijednost investicije buduće bit će negdje oko 2 milijuna 700 tisuća kuna plus PDV. Groblje u Premanturi s preko 900 grobnih mjesta najveće na području općine Medulin, a smješteno je u samu obolu i s pogledom na more. Tu se ukapaju mještani Premanture, Banjola, Vinkurana, Vintijana i dijela Valdebeka, a u planu je i njegovo proširenje. Ono će se raditi u više faza. Sad će u bliskoj budućnosti, nadam se, biti prva faza gotova. Ishođena je građevinska dozvola za prvu i drugu fazu. Tu će biti novih 59 ukopnih mjesta. U planu je i proširenje groblja u Pomeru, koje je najstarije groblje ne samo u općini Medulin, nego i u cijeloj Istri. Kao što je poznato, Županijski stožer civilne zaštite donio odluku o mjerama povodom blagdana svih svetih i dušnoga dana, kojom se zbog očekivanog većeg broja građana koji za navedene blagdane posjećuju groblja te pogoršane epidemiološke situacije na području Istarske županije, poziva građane da posjete grobljima obavljaju tijekom cijelog tjedna uoči blagdana. Mole se starije osobe da se suzdržavaju od dolazaka na groblje, osobito 1. studenog u nedjelju na blagdan svih svetih. Mise na grobljima održavat će se u skladu s uputama i preporukama za vjerske obrede na otvorenom Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, kod kojih je obvezna fizička distanca od 1,5 metra i nošenje zaštitne maske. A nošenje maski obavezno je i tijekom posjeta grobljima.